Nakon obnavljanja rada 2012. godine, Kulturno-umjetničko društvo Osjećani pokrenulo je svojevrsnu revijalnu smotru folklora, koja se održava u vrijeme praznika Velike Gospojine. Uz tradicionalnu igru, pjesmu i muziku, sve prisutne zabavljali su domaćini večeri folklora, članovi Kulturno-umjetničkog društva Osjećani, ali i gosti. Ovo mi se svidjelo, jer lijepe su nošnje i tako. Da li je to ispod druženja, putovanja? Da, tako, naravno. Pa bili smo svugdje u Srbiji, Švicarskoj i tako dalje, svugdje i oko nas, ovdje, naši kraji. Treniram folklor već 9 godina i folklor sam prvenstveno upisala zbog druženja sa ostalima članovima KUD-a, a i zbog putovanja, naravno. Treniram oko 4 ili 5 godina i folklor volim zato što mnogo putovanja, nova druženja, upoznajemo nove drugare, lijepo se provedemo. Folklor treniram već 9 godina, jednostavno rodila se ljubav i jednostavno iz godine u godinu sve veća. Naravno, druženje, putovanja, nova poznanstva, sve su to ljepote folklora. Kulturno-umjetničko društvo Osjećani okuplja djecu i omladinu svih uzrasta. Trenutno imaju 55 aktivnih članova. U društvu se njeguje folklorna tradicija te čuvaju od zaborava izvorne narodne pjesme. Svaki put u goste pozivamo nova udruženja, nova društva, da bi tako sklapali nova prijateljstva i da bi pokazali taj izvorni dio tradicije svih naših krajeva, iz kako mjesta okoline Doboja, tako i drugih gradova. Generalni pokrovitelj ove kulturne manifestacije bio je grad Doboj. Veče folklora u Osjećanima otvorila je načelnik odjeljenja za strateško planiranje evropske integracije i lokalni ekonomski razvoj Dijana Kalenić. Grad Doboj na čelu sa gradonačelnikom je i ove godine u skladu sa svojim mogućnostima podržao ovo veče u Osjećanima. Nadamo se dobrom druženju i nadamo se da ćemo svi zajedno večeras uživati u onom što su nam pripremili domaćini. U dočasovnom programu publiku su pored folkloraša zabavili članovi zavičajnog kluba Izvor, a uz šargiju su zapjevali i osjećanski zvuci.